Put oslobođenja, put povjerenja. U dnevniku i gospođa Lidija Bradara, predsjedavajuća Federalnog doma naroda. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, pozdrav vama i vašim gledateljima. Gospođo Bradara, je li evo ova današnja sjednica znak da je većina u federaciji na neki način profunkcionisala? Pa, mi smo već imali jednu sjednicu koju smo održali u mjesecu travnju, također je bila uspješna. Završili smo jednu izvanrednu sjednicu i tako da mislim da mi smo se svo vrijeme trudili da parlamentarna većina funkcionira u Domu naroda, je to je u stvari jedna odgovorna većina i to se i danas pokazalo. Izbor delegata u Dom naroda postao je na neki način kamen spoticanja u razgovorima o izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Je li rješenje isključivo u prijedlogu vaše stranke, dakle u prijedlogu HDZ-a Bosne i Hercegovine? I šta je u stvari rješenje? Hrvatska demokratska zajednica imala je više prijedloga i na kraju se zajedno sa partnerima iz Hrvatskog narodnog sabora opredijelila za ovaj prijedlog koji je, nije samo prijedlog koji bi se ticao rješenja za hrvatski narod i za predstavnike hrvatskog naroda, nego i za predstavnike srpskog i bošnjačkog naroda za kompletnu popunu Doma naroda, parlamenta, federacije. U svakom slučaju mi mislimo da je naš prijedlog najbolji prijedlog, ali tekako smo spremni razgovarati o drugim prijedlozima. Ono od čega mi nećemo ustati jeste legitimno predstavljanje. SDA, SBB, SDP i Demokratska fronta, kao što je poznato, dogovorili su modalite kojim bi Dom naroda bio tijelo koje bi samo na neki način odlučivalo o vitalnom interesu, bez te neke zakonodavne uloge. Kako gledate na ovaj prijedlog? Pa, upravo ste sad rekli, mi smo održali jednu u nizu sjednica i do nekih presuda Ustavnog suda Dom naroda je češće zasjedao od zastupničkog doma. Zakon o radu smo mi prvi donijeli. Evo i danas smo mi rebalans proračuna usvojili prije zastupničkog doma i u svakom slučaju u našem Ustavu Federacije je predviđeno da su ta dva doma ravnopravna i ja razumijem da je ovo predizborno vrijeme i da su se pojedine stranke opredijelile da bi smanjivale ulogu Doma naroda, parlamenta, federacije na tragu tog nekog reciprociteta sa Republikom Srpskom umjesto da jačaju položaj Vijeća naroda u Republici Srpskoj. Ja mislim da ni dva ova entiteta nisu ista, jer budući da je Republika Srpska sastavljena od samonarodne skupštine i nema u stvari od entiteta i općina, a mi imamo županije, kantone. Imamo tu složenu strukturu za sve to. Naravno, oni imaju pravo na ideje, međutim, mislim da je to na razini politikanstva. Morao bi se mijenjati Ustav Federacije, a za promjenu Ustava Federacije morate znati da treba dvotrećinska većina u oba doma, pri tome morate imati natpolovičnu većinu svakog od klubova naroda. Znači li to da rješenje u dogledno vrijeme neće biti? Ja se nadam da će doći do rješenja i da će naši partneri i svi oni koji misle dobro Bosni i Hercegovini nastaviti razgovarati. Jer bez razgovora, to dokazuje i Dom naroda i silna energija koju mi ulažemo da bi mogli funkcionirati. Kompromisi, razgovor, dijalog, to je nešto bez čega Bosna i Hercegovina nema nikakve perspektive. U pomoć je na neki način pozvana i Venecijanska komisija. Smatrate li da će ona pomoći u rješavanju ovog problema? I je li ovo na neki način kupovina vremena, obzirom da su nam godina izbora? Izbori su raspisani. Ono što većina onih koji i provode izbore znaju nešto o izborima, znaju da se u vrijeme predizborne kampanje, to isto kao kad igrate utakmicu po nepoznatim pravilima, pravila su poznata. E sada, očito da neki misle da postoji još prostora kako bi se nešto moglo dogovoriti. Mi imamo izborni zakon u kojem su obrisane odredbe koje se tiču popune Doma naroda, parlamenta, federacije. Ja zaista ne mogu znati što neki drugi misle. To što se očekuje uključivanje Venecijanske komisije, ona je do sad više puta očitovala se i o sastavu Doma naroda i o legitimnom predstavljanju. Ne mislim da ne mogu prejudicirati što će oni po tom pitanju raditi, ali ja mislim da će u svakom slučaju vjerovatno ostati na tragu svojih dosadašnjih stavova. Vratimo se evo još za kratko današnjoj sjednici parlamenta. Odobreno je imenovanje Nezavisnog odbora za kontrolu rada Federalne uprave policije. Opozicija kaže nezakonito. Vi ste bili za. Imali nezakonitih radnji? Mi smo danas imali tri imenovanja. Imali smo odbor za žalbe građana, imali smo odbor za nadzorni odbor Agencije za privatizaciju. Tako da, evo, oni su samo rekli, pozivali su se na spolnu zastupljenost unutar neovisnog odbora. Većina
i jedna ogromna i više od parlamentarne većine u Domu naroda je smatrala da je zaista došlo vrijeme, bez obzira na sve političke igre pojedinih koji su htjeli to zaustaviti, da se uvede civilni nadzor nad policijom. I to u svakom slučaju je normalno u svim demokratskim društvima i ja se nadam da evo, nitko neće osporavati ovo imenovanje. Nažalost, i meni je kao ženi žao što nije bilo više pripadnica manje zastupljenog spola, ali ja u svakom slučaju mislim da naša policija treba imati nadzor. Pred federalnim parlamentom su brojna otvorena, nedovršena pitanja. Hoće li koalicija, koalicijski partneri imati snage, imati volje da dovrše pitanja, ne znam, kladionica, pitanja šuma i svih onih otvorenih pitanja koja stoje na stolu, a evo, već duži period nisu razmatrana? Ja mogu govoriti o otvorenim pitanjima. Za mene su otvorena pitanja jedna tabela koja se nalazi svaki dan na mom stolu i u kojem se nalaze ažurirani zakoni koji su došli u parlamentarnu proceduru, akti, odluke, zaduženja, bilo što što se tiče onog što treba uraditi parlament federacije, oba doma, naravno. I ja ne mogu govoriti da su neka pitanja otvorena ako zakon o šumama još nije prošao parlamentarnu proceduru, ako nema suglasnost svih županija. Onda mi možemo reći da su to neka politički otvorena pitanja, ali sa današnjom sjednicom, sa usvajanjem jednog dijela zakona, sa prošlom sjednicom i sad očekujući zasjedanje zastupničkog doma, mi mislimo da će da parlamentarna većina treba imati kapacitet i da, bez obzira što je izborna godina, izborno pravo vrijeme dolazi tek početkom mjeseca rujna i mislim da mi nemamo pravo i stalno sam se zalagala da bez obzira na sve pokušavamo raditi i iznalaziti rješenja, mislim da trebamo raditi još sigurno pola godine. Da. Gospođo Pradara, hvala lijepo što ste evo i pored cjelodnevnog zasjedanja parlamenta izdvojili vrijeme i došli u naš studio. Hvala vam lijepo na tome i puno sreće budućem radu.